Milorad Dodik ide na noge Vladimiru Putinu, od kojeg se ogradio cijeli zapadni svijet, a bivša ministrica vanjskih poslova BiH Bisera Turković ugostila je predstavnike Irana u trenutku dok se cijeli civilizirani svijet ogradio od nasilja i gušenja ljudskih prava u toj zemlji. Navedeni primjeri nedvosmisleno potvrđuju kako su Hrvati jedini zagovaratelji i promicatelji istinskih europskih vrijednosti. Godinama unazad, znači možemo govoriti o 30 godina od uspostave, odnosno od cijepljenja Bosne i Hercegovine od Savezne Republike Jugoslavije, može se reći da su jedino Hrvati konstantno na tom putu Bosne i Hercegovine prema Europskoj uniji i najagilniji i najglasniji na tom putu također, i sva njihova, ako se samo sjetimo i u toku rata i u fazi rata kada su pripremani brojni mirovni sporazumi, jedino je hrvatska strana potpisala sve međunarodne sporazume, odnosno sve mirovne sporazume koji su bili ponuđeni. Odlaskom u Rusiju Dodik je zasigurno želio poslati određenu poruku. On mora nekako kazati taj utjecaj na međunarodnoj politici, odnosno da ima prijatelje u vanjsko-političkim odnosima. S druge strane, i Ruskoj federaciji puno znači, odnosno barem na toj simboličkoj razini, pogotovo evo sa stajališta sada kada su u toj fazi agresije na Ukrajinu, da imaju prijatelje, pogotovo evo ja mislim da im puno, da im je nekakva simbolika i kao prkos prema Zapadu, da je evo dio jedne države koja je na pragu Europe, odnosno Europske unije, da u njoj imaju svoje saveznike. Kada je riječ o euroatlantskim integracijama, stav nove BH diplomacije sasvim je jasan. Jako je važno da Bosna i Hercegovina slijedi zakonski okvir, odluke koje smo donijeli na institucijama Bosne i Hercegovine i da to bude okvir djelovanja ne samo unutar Vijeća ministara, nego svih institucija Bosne i Hercegovine. Vjerujemo da je naše mjesto, jednom kada se stvore uvjeti, to još jednom podcrtavam, da budemo u zajednici prvom redu zemalja Europske unije, a onda i Sjevernoatlantskog saveza. Ali opet kažem, to će biti naša unutarnja interna odluka. I novi ministar vanjskih poslova, gospodin Konaković, nekako pokazuje da se mijenjaju smjernice, da je u stvari ne samo da se mijenjaju, nego je da je potpuno suprotno, krenuo je sa svojom politikom približavanja Zapadu. Evo, i do prije neki dan smo imali tu gostovanje u Bosni i Hercegovini Jadransko-Jonske inicijative i to aktivno učešće u toj inicijativi koja je europska inicijativa je jako bitno i mislim da je ovo jedan dobar smjer u kojem ide gospodin Konaković pa i nova vlada. Od podnošenja zahtjeva za članstvo u Europskoj uniji, preko organizacije znanstvenih skupova s međunarodnim sudjelovanjem, pa sve do lobiranja u institucijama Europske unije za usmjeravanje pozornosti prema BiH i njezinim specifičnostima, Hrvatska se politička i akademska zajednica u BiH do sada u više navrata pokazala kao najiskreniji zagovaratelj europskog i euroatlantskog puta Bosne i Hercegovine.